Nemoj me brzo potezne. Znaš kako su dobre, ali baš su... Evo na, daj samo mi reci šta me pitaš, nema me neke ono zemlje da ispadnem glupa zemljopis povijesno. Ovo ti je sve se snima. Ajde. Dođi. Ajde. Ajde. Dobro, ajde, vjerujem ti, ajde. Daj. Dobro, to je to. Ajde, još. Ajde. Daj, ajde, pusti to. Još. Ne još više, a? Dobro. Ja sam vam rekao da će Cibona biti prva uoči do igravanja. Rekao sam vam. Mnogo toga zanimljivog bilo je u gradskom derbiju Cibone i Cedevite. Od početnog visokog ritma koji su nametnuli Jarrell Blessingame i DJ Strawberry, preko Cedevitinog vraćanja i vanjskih šuteva Marka Thomasa u trećoj četvrtini za prednost crvenih, sve do mirnije završnice domaćih za jedinicu u doigravanju. Cedevita je imala napad za pobjedu, ali Bracy Wright u prodoru nije pronašao nikog od suigrača. A bilo je dogovoreno da Bracy uzme loptu, da se odigraju ovi rogovi, oni su ušli u preuzimanje što smo mi očekivali. Opcija je bila da krene na realizaciju, ako je zatvoren da odigra taj pas. Nije baš najbolje ispalo, ali ne zamjeramo previše, čovjek nam je ove godine zbilja donio pregršt utakmica, puno puta je bio match winner, tako da se može desiti, je bitna utakmica, ali može se desiti da jednu i na neki način, ajmo tako reći, izgubi. Jednostavno, u ovoj situaciji, ovo su derbi, ovo je ono što se igra za prvo mjesto, jednostavno tu više nema, jer je 1 milion ili 2 miliona, jer je 5. mjesto, ili je prvo ili 25, znači tu uopće više nema, o tome se ne razmišlja, nego jednostavno se razmišlja da pobijedite gradskog rivala i da uđete kao prvi nositelji u play-off. Šarić je imao jedan zastrašujući trenutak kad ga je pod košem dočekao Predrag Šuput. Pa sam valjda je ružno izgledalo kako sam jednostavno dobio sam udarac, jednostavno ko da sam zidu otpalio od Šuputa, ali evo ga, ali sve je dobro prošlo. Najbolji strijelac Cibone bio je Strawberry. Amerikanac je postigao 18 poena uglavnom tako što je pretrčao svoje protivnike u crvenim dresovima. Kaže kako je prvo mjesto uoči do igravanja iznimno važno. Very important. We need home court advantage. Hopefully everybody comes out and supports us, and I know it's going to be a good playoff. It was a big game for us. We really needed it, and we came out and fought, and the crowd was great today, and we're just thankful to get the win. Strawberry je bio u punom sprintu kroz svih 38 minuta koliko je proveo na parketu. I'm still young. I got a lot of energy left in me. I can play all night. A to da će Strawberry i ostali trčati u oba smjera u Cedeviti su znali i prije susreta, ali svejedno nisu imali pravi odgovor. Ono što smo u najavi spominjali, a to je tranzicija Cibone i ofanzivni skok Cibone, da će nam biti problem. To nam se i obistinilo, bili smo u debelom zaostatku što se tiče skoka i mislim da su to elementi koji su presudili u onim periodima kad smo se branili zonski. Tu zbog toga što u takvoj vrsti obrane nema individualne odgovornosti, dešavali smo dosta propusta i tu je Cibona zapravo stvarala svoju prednost i hvatala priključak. Zna se da mi nismo nekako skakačka momčad, ali ako dobiješ momčad koja je sajza Cedevite, 15 razlike u skoku, prvo poluvreme čak i nismo im dopustili nijedan ofenzivni skok, onda je to samo pokazatelj da je danas bila zaista prisutno jedna velika borbenost i srčanost. U ostalim susretima posljednjeg kola Alkar je došao do prve pobjede u Ligi za prvaka, dok je Kvarner zaključio ligu sa po 7 pobjeda i poraza. Zadar je tricom Ante Delaša u posljednjim sekundama ostvario pobjedu u Šibeniku.
Ta pobjeda znači da će Zadrani u polufinalu imati prednost domaćeg terena protiv Cedevite, dok će Cibona dočekati šibenski Đoli, jedini klub koji je pobjedio Lucove u Draženovu domu u Ligi za prvaka. Ako znači moramo proći kroz Višnjik, zapravo dobiti tu utakmicu jednu u Višnjiku da bi izborili finale, ja vjerujem u svoje igrače i nadam se da ćemo to i ostvariti. Naravno da je kudikamo lakše igrati taj matchup, da je kudikamo, ako govorimo hipotetski, sada Zadar koji je u pravilu radi velike probleme Cedeviti, da je to puno teži matchup i kažem, mi smo u pripremi utakmice to jako dobro znali. Bez obzira što smo imali tu prednost domaćeg terena osiguranu, htjeli smo da izbjegnemo bilo kakve susrete sa Zadrom i drago mi je da smo to uspjeli. Cibona i Đoli prvi susret igraju već u subotu, a dan poslije Zadar je domaćin Cedeviti. Jedna. Jednu? 70.000. Ne znam. Marsonija. Brod. Vjerovatno povezano sa Savom. Jedan dio je bio oružje, to se sjećam, tenkovi. Đuro Đaković, kombajnima, traktorima itd. Zaboravila sam kako se zove, jučer sam pričala o tome. Gradonačelnik Marušić. Korzo je šetalište, ne znam da li je trg. Korzo? 20 godina. Pojma nemam. Iva Ciglar i Jelena Ivezić. Ja i Iva Ciglar. Ne znam. Ni blizu. Ne znam. Čekaj, sad mi onaj uputnik napao, man. Toing. Prošle sezone u ovo vrijeme posjetili smo Vodice. Tamo se pripremala ženska košarkaška reprezentacija, a cure su bile toliko impresionirane mojim kolegom prijateljem Marićem da su nakon njegovog posjeta sve počele sjajiti, pa su ostvarile najveći uspjeh i plasirale se na olimpijske igre u London. Ove smo godine odlučili počastiti djevojke pogledom na Sašu Marića u Slavonskom Brodu. Nadamo se da će njegov dolazak na pripreme pomoći reprezentaciji, pa da će Hrvatska na Eurobasketu biti ugodno iznenađenje. A sad, ako ste očekivali možda izjavu od Antonije Mišure, možete to odmah zaboraviti i prebaciti na neki drugi program. Morali smo poštovati predizbornu šutnju. Zato Igor Ćurković, Saša Marić, Slavonski Brod i ženska reprezentacija. Košarkašice su završile klupsku sezonu, ali one najbolje nemaju vremena za odmor. Francuska će od 15. do 30. lipnja biti domaćin Europskog prvenstva. Slavonski Brod prva je destinacija u pripremama koje će trajati mjesec dana. Izbornik Stipe Bralić u ovom trenutku na raspolaganju ima 14 igračica. Nedostaje tek Ana Lelas, koji još uvijek ima obaveza sa svojim klubom u francuskom prvenstvu. Nakon duge i teške naporne sezone za sve igračice, praktički gotovo bez odmora smo nastavili i ušli u pripreme za Europsko prvenstvo, tako da jednostavno ovih mjesec dana priprema moramo iskoristiti da maksimalno uigramo se, da osvježimo ekipu i da imamo potrebnu energiju za jedno vrlo teško natjecanje, jer što budemo išli dalje, to je naravno veći broj utakmica u vrlo malo dana i tu treba biti izuzetno fizički spreman za odigrati tako jedno prvenstvo. Nismo imali baš cure neke ni puno vremena za odmor. Ja sam imala 10 dana, ajde nije toliko loše. Pa mislim je, naporno je, ali eto, dođemo svi s nekim ciljem, tako da odradimo to najbolje što možemo. Većina tih cura ja ne vidim preko godine. Dobro smo se sprijateljili tokom ovih zadnjih par godina što smo zajedno i uvijek ti je drago čuti neke nove doživljaje kako je bilo u nekim drugim ligama i veselo, pogotovo ove godine kad su malo kraće pripreme nego inače. Nakon Slovenije, Mađarske i Rusije, Iva Ciglar posljednju je sezonu provela u Francuskoj. Imala sam odličnu ekipu, odličnog trenera, stvarno bila sam prezadovoljna, rezultatski sezona je bila vrhunska
Ušli smo ekipa koja je prvi put u povijesti kluba igrala prvu ligu, prošle godine ušla iz druge lige. Ušli smo u Final Four, to je bio stvarno veliki rezultat i stvarno sam ponosna što sam bila dio cijele te priče. Unatoč dobrom iskustvu došlo je vrijeme za povratak, pa će sljedeće sezone igrati za nove prvakinje Hrvatske, Novi Zagreb. To je bila odluka koju sam dugo vagala i vrijeme mi je da se vratim. Stvarno, ova godina je bila dobra što se tiče košarke i svega, ali sam osjetila da ne mogu više biti daleko od obitelji, daleko od prijatelja. Stvarno mi je bilo teško što se toga tiče i jednostavno htjela sam se vratiti u bliže krajeve i Novi Zagreb je bila najbolja opcija s obzirom da igraju Euroligu. A u okruženju u Trnskom bit će joj prilično poznato jer pomoćni je trener tata Željko Ciglar. Iskreno malo me strah, ne znam kako će to biti, mi smo surađivali i prije, u Celju to na momente sigurno da nije bilo lijepo, ali mi se razumijemo što se tiče košarke, stvarno u 90% slučajeva isto razmišljamo i ja mislim da je to jedna dobra stvar i ako ćemo se držati tih dobrih stvari, mislim da nas čeka dobra i uspješna sezona. I dok će Iva Ciglar nazad u Hrvatsku, najviša reprezentativka, sljedeću će sezonu najvjerojatnije igrati u redovima osvajačica FIBA Eurokupa, moskovskog Dinama. Nije još 100%, 99,9, ali da, u principu sam trebam još ugovor potpisati. Velika su očekivanja i od mene i od ljudi iz kluba prema meni, a ništa, nadam se da će se brzo prilagoditi s obzirom da je liga puno teža nego ova naša u Hrvatskoj. No prije novih klubskih košarkaških iskustava čekaju je reprezentativne obveze. Vjerojatno su i nakon plasmana na olimpijske igre očekivanje uoči novog europskog prvenstva porasla. Pa naravno da diže, mislim, olimpijske igre, san svakog sportaša, ne znam, ostvarenje nekih želja, još kad smo bili djeca svi i tako, ali definitivno očekivanja su velika, prvenstveno nas, mislim, kao sportašica, onda i ovako ljudi sa strane. Očekivanja su, kao što i treneri, sve ostale cure govore, prolazak naravno prvog kruga, ali ja želim reći da je najbitnije da odemo tamo, da dobro odigramo na tom turniru, pomlađena je ekipa i znam da će sad svi očekivati da napravimo isti uspjeh kao i na prošlom europskom, ali ja ću reći da nam je bitno da dobro odigramo, pa u najgorem slučaju da napravimo isto to što smo napravili, bili peti, a u najboljem da igramo polufinale. Košarkašice bi bile zadovoljne i s ponavljanjem uspjeha s prošlog europskog prvenstva, koje neće biti lako ponoviti. Na zadnjem europskom posložilo se puno stvari. Imali smo i malu sreću i mislim u principu da je to naš trud zadnjih 10 godina koji smo trenirali i moralo se jedanput isplatiti. Pa nadam se da će ove godine. Na ovom prvenstvu neće biti ni kapetanice Sandre Mandur, koja se oprostila od reprezentacije. Ona i njezina obitelj su tu jednu veliku žrtvu napravile zadnje 3 sezone gdje ona igrala i to je sigurno najveći nedostatak iz razloga što je baš u sustavu igre koje smo igrali, ona je bila taj napadačka prva opcija. Prošle sezone je nominirana za 10 najboljih europskih košarkašica, prije 2 godine izabrana u petorku europskog prvenstva, znači može se s pravom reći da je to trenutno možda najbolji back shooter u Europi i to će sigurno biti velik hendikep. Teško će biti neko nadomjestiti nju, to će biti gotovo nemoguće. Doma nisam ni razmišljala. Neka sam se već naviknula da godinu dana već razmišljam o toj reprezentaciji, navikla sam se da nje neće biti. Sigurno da će biti teško, ipak ona je nosila cijelu reprezentaciju. Popa je tu bila kostur ekipe i mislim svaka igračica fali, ali vidit ćemo, tek smo se okupili, tu su nove cure koje sigurno da će se titi dokazati i dati sve od sebe. Naša Popa, naravno da je bitno, ona isto godinama bila tu i kapetan naš i vođa na parketu i sigurno da će nam faliti, ali mi inače nismo nikad kukali, uvijek se kaže koga nema, bez njega se može. Ali svakako ona će i dalje biti uz nas i bodrit će nas, tako da nažalost dolazi takvo vrijeme da jednostavno kroz par godina se moraju igračice mijenjati. Osjetit će se dosta, mislim, Popa je bila nositelj igre i sve, ali opet bez koga nema, bez njega se može, tako da prilagodit ćemo se već nekako.
Smjena generacije počela je već ranije, ali unatoč pomlađivanju Stipe Bralić je u posljednje 2 godine uspio doći do rezultata na velikim natjecanjima. Kad vidimo ko je prije 5-6 godina igra za reprezentaciju, danas u hodu smo uveli tu dobar broj mlađih igračica, tako da imamo jednu okosnicu i za budućnost. Sad smo također nastavili taj trend, tako da smo još neke igračice koje bi mogle nekoliko sezona igrati za reprezentaciju ubacili u roster. S obzirom na rezultate u posljednje 2 godine, pitanje je jesu li si hrvatske košarkaške reprezentativke same podignule ljestvicu. Ne, ja mislim da nismo sami sebi, jer su nam drugi tako dizali te ljestvice. I samim time kad dođete na nekakva velika prvenstva i natjecanja, vidite da se ljudi više respektiraju nego prije. Uoči ždrijeba hrvatske su košarkašice bile nositeljice, pa stoga grupa u kojoj su Litva, Bjelorusija i Češka nije nimalo zahvalna. Da sam ja birao, ne bi poželio sigurno takve protivnike iz razloga što su Litva, Bjelorusija i Češka 3 reprezentacije koje sigurno spadaju među 8 najboljih europskih reprezentacija, ne samo trenutno, nego i zadnjih desetak godina. Sve 3 reprezentacije igraju dosta sličan stil igre, imaju dosta visoke igračice koje su vrlo brze. Njihovi visoki igrači gotovo u svim tim reprezentacijama trče jednostavno kao krila i bekovi. To je taj kvalitet koji imaju te reprezentacije. Osim toga, u svim tim reprezentacijama po nekoliko igračica igra u jakim evropskim klubovima Euroligu, tako da sigurno neće biti ni malo lagan zadatak proći skupinu. Ali ja se nadam da možemo igrati sa svima. Imamo dosta kvalitetnih igračica i moramo pokušati naravno proći taj prvi krug i po mogućnosti bar još jednu od ekipa koje prođu dalje pobijediti, tako da barem 2 boda prenesemo u drugi krug. Mi te ekipe sve poznajemo dugo vremena i godinama već igramo protiv njih. Pola ekipa na Europsko dolaze bez svojih najboljih igračica, tako da mislim da ništa nije teško ako dobro odigramo. U dosta teškoj smo skupini, a očekivanja su za početak da prođemo u taj drugi krug, a onda ako Bog da ponovimo uspjeh iz Poljske. Skupina teška je, ali mislim da su i druge ekipe isto malo i pomlađene pa ne znam, stvarno nadamo da ćemo sve od sebe i očekujemo dobar rezultat sad. Mislim da sam prije, čim su se izvukle skupine, sam rekla da nema lagane skupine na europskom i to što smo dobili, treba se maksimalno orijentirati na našu igru. Protivnici su takve kakve jesu. Sa svima smo igrali, Litvanke smo dobile, Bjeloruskinje smo dobile, jedino Čehinje. S njima nekako uvijek igramo jako teško, ali koliko sam uspjela shvatiti, njima najbolja ona igračica neće igrati teškova i oni su tu puno slabiji, ja mislim. Iako je skupina jaka, iako sve protivnice žele plasman u drugi krug, nakon 5. mjesta na prošloj europskoj smotri i plasmana na olimpijske igre, ni hrvatske košarkašice nisu bez ambicije. Naravno da se nameće to 5. mjesto koje vodi direktno na svjetsko prvenstvo u Turskoj iduće sezone. Međutim, morate znati da je ovo prvi put u povijesti da ženska reprezentacija uopće sudjeluje na 2 europska prvenstva za redom. To se do sad nikad nije ostvarilo i jednostavno nije lako nama održavati taj kontinuitet, ali kažem, ajmo reći to 5. mjesto bi i plasman na svjetsko prvenstvo u Turskoj, mislim da bi bio strašan rezultat, što bi značilo da smo ostali u samome svjetskome vrhu, što kažem, s obzirom da imamo u Hrvatskoj ligi možda 1,5-2 profesionalna kluba i možda 50-ak seniorskih igračica registriranih, mislim da to bi stvarno jedan super rezultat što bi ove cure ostvarile. Ja mislim da je najbitnije od svega da mi budemo klape na terenu. To je jer ako ćemo jedna drugu nositi, mislim, i ako ćemo biti jedni uz druge i u pobjedi, bit ćemo i u porazu, bitno je da ostanemo skupa cijelo vrijeme. Super! Visok. Luca. Luca Ivanković.
Luce. Pa ne mogu se sad sjetiti. Ajoj! To je skroz različito. Tomislav Bralić. Stipe Bralić uvijek. Pa šta ja znam, ko to pamti? Ne znam. A ne znam, davno smo to skakali, davne pripreme. Milimetar. A, moglo bi se reći neko socijalno zakuca? Nisam probavala, ne znam. Pa sigurno jednometar. Nemam pojma. Radila bi u dućanu, vjerovatno, u selu. Papuk. Slavonski Brod. Brod! Iznad Zagreba, na nebeskim tim ravnicama, jedna zvijezda samo za nas, ja čuva nas vječno, bla bla bla, plava zvijezda sjećana je. To je to, dragi prijatelji, košarke i gluposti. Do kraja sezone ostalo nam je još par epizoda, a poslije toga ponovo ostajete u košarkaškoj tmini i tišini. Ovog vikenda obavezno ispratite posljednje kolo španjolskog prvenstva, nakon kojeg bismo mogli doznati imamo li izbornika za muški Eurobasket. Dobro, ti stvarno ne čitaš HKS-ova upozorenja i osvrta? Pa imamo izbornika. Da, samo ne znamo kako se zove. Ti stvarno inzistiraš na detaljima. See you next week. Goodbye.